nalazimo se ovdje u Teslinoj ulici broj 2, u zgradi staroj 112 godina, odnosno sada već 113 godina. Zgrada je izgrađena 1904. godine, ima jako dugu povijest i tradiciju. Prije nekih 20 godina podijeljena je u dva dijela, u elektrotehnički dio i strojarski dio, dakle dvije nezavisne škole, škola za strojarstvo i mehatroniku, i danas ste vi ovdje u našoj elektrotehničkoj školi. Ovog trenutka, dakle, ovoj školskoj godine mi imamo 520 i točno dva učenika. 522 učenika koji su ovdje upisali tri zanimanja. Tehničar za računalstvo, tehničar za elektroniku i elektrotehničar. Dakle, svake godine upisujemo 130 učenika, odnosno otprilike isti broj ih i završi četverogodišnje obrazovanje. Profesora, što stručnih suradnika, što profesora, imamo 55, odnosno sa našim stručnim službama ukupno 65 zaposlenih. Radi se o četverogodišnjim zanimanjima, nakon kojih učenici mogu dalje ravnopravno se natjecati na bilo koji od fakulteta, iako naši učenici u prvom redu preferiraju tehničke fakultete, dakle ili fakultet elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje ili pomorski fakultet, iako ih dosta često ide i na ostale fakultete. Veći broj naših završenih maturanata se opredjeljuje otprilike negdje oko, pa rekao bih, između 65 do 70% ih pokuša na neki od studijskih programa koje sam malo prije spomenuo. Svi naši učenici prolaze kroz radioničke vježbe, odnosno tu takozvanu praktičnu nastavu, kroz sve godine obrazovanja, dakle imamo od prve do četvrte godine te radioničke vježbe, s tim da se ta, ajmo je nazvat, praksa četvrtu godinu održava vani po pojedinim poduzećima, servisima, tvrtkama itd. Uz to, na kraju druge i treće školske godine imamo ljetnu praksu u trajanju od 80 sati gdje naši učenici provode u konkretnim firmama, poduzećima, upoznaju se tamo sa njihovom organizacijom, načinom rada i izvode neke jednostavnije vježbe primjerene njihovom znanju koje su stekli ovdje u školi. Intencija je upravo da ta stručna praksa, odnosno radioničke vježbe koje se izvode ovdje u školi, budu što bliže onom konkretnom zanimanju kojim će se oni sutra baviti ukoliko recimo se ne odluče dalje za neki od studija. Znate i sami da ta informatička tehnologija jako brzo danas napreduje, što znači da i mi moramo dati svoj doprinos u ulaganju nove opreme i tako dalje, što svakodnevno i radimo. Ove godine zapravo mi po prvi put ulazimo u jedan novi, ajmo ga tako nazvat, program. To su takozvani centri izvrsnosti koji se formiraju na nivou županije. Dakle, mi bi ovdje bili centar izvrsnosti za informatiku, što znači da bi nadareni učenici koji se žele dodatno baviti ovim područjem dolazili ovdje u našu školu i imali bi dodatne sadržaje iz tih upravo informatičkih tehnologija koje nadilaze one redovne programe koji se održavaju u njihovim školama, uključivo i našu. U školi oni imaju teorijske sadržaje i praktične sadržaje. Praktični sadržaji su vezani za njihovu struku od drugog do četvrtog razreda. Prvi dio je radioničke vježbe iz ovog klasičnog metalskog programa. To je ono što praktički jedan tehničar mora znati. Iako kažem, to su one zapravo osnovne vježbe koje oni praktički i u svom osnovnom dosadašnjem školovanju su donekle prošli, samo ovdje rade na jednom višem nivou, a od drugog do četvrtog razreda su te vježbe koje su, kažem, primjerenije onome što njih sutra čeka na nekom konkretnom radnom mjestu u privredi, odnosno tamo gdje će raditi. Nalazimo se u kabinetu elektrotehnike. Ovdje ispred nas su učenici drugog razreda, njih 13, inače razred je podijeljen u dva dijela.
grupa A i grupa B. Tako da sa tih 13 učenika mi trenutno radimo vježbu ispajanja kabela, energetskog kabela sa šukoutikačem i šukoutičnicom. Trenutno smo u fazi ispajanja kabela i mjerenje ispitivanja. Djeca ovdje rade praktični dio, tako da se vrši ovi i montaža i ispitivanje i otklanjanje jednostavnijih grešaka na sustavima. Ovo je jedna jednostavnija vježba. Ona traje 4 sata, inače traju vježbe i nastoje se unutar tih 4 sata jedan ciklus odraditi. Na kraju sata bude provjera, nekako mjerenje i ocjenjivanje. Trenutno su oni sad u nekakvoj završnoj fazi, rade pripreme, a iza toga ćemo napraviti kontrolu ovih ovdje radova i ocjenjivanje, odnosno vrednovanje. Nalazimo se u kabinetu robotike gdje evo, učenici ove svakodnevno simuliraju pojedine procese koje možemo naći u stvarnom životu. Bilo da je riječ o nekakvim PID procesima, bilo da je riječ o robotima. I tu imamo pored samih robota još i modele od Fisher Technica i od Arduino. Znači, jedan dosta prihvatljivi način da se učenici upoznaju sa ovim svijetom elektronike, robotike i općenito računarstva i programiranja u cjelini. Pored postojeće grupe robotike imamo tu još i grupu automatike i Arduino grupu, a osim toga kolege također imaju dodatnu grupu web programiranja u kojoj svi zainteresirani mogu naučiti kako raditi web stranice i nešto malo o web dizajnu. A sve ovo činimo s jednim razlogom ili da dajemo učenicima našim jednu mogućnost da u budućnosti jeli mogu ili krenuti dalje, zaposliti se sa ovim znanjem koje tu steknu ili nastaviti kao u većini slučajeva što se događa u našoj školi dalje na fakultet, tipično FESB ili FER, neki od tih jeli, tehničkih fakulteta koji ih jeli, čekaju. Ovdje vidimo jedan od projekata koji su učenici složili, a to je robotić koji prati crtu, a između ostalog ima i senzore sprijeda pomoću kojih može otkriti prepreke na putu. Tako imamo jednu ovu limenku koja nam zapravo služi za, kao prepreka i čim na nju naiđe, on zaobilazi sa jedne od strana koja je programirana i vraća se natrag na svoju glavnu putanju. Sa tamo u pozadnje vidimo jedan od PID modela ventilatora, odnosno ovaj šipka sa dva propelera pomoću kojih pokušavamo u balans održati šipku da ona stoji u ravnoteži. Na sredini se nalazi jedan senzor pomoću kojega mjerimo nagib ove šipke i ukoliko taj nagib pređe određenu granicu, povećava se jačina motora sa jedne od tih strana. Ovdje momci trenutno rade na jednom projektu infracrvenog upravljanja, znači ima infracrveni daljinski upravljač, a sa druge strane je infracrveni prijemnik na koji je spojen na Arduino i pokušavaju za određenu naredbu daljinskog upravljača odraditi određenu funkciju u samom Arduino. Robotika je, eto, ajmo reći, u našim programima jedan novi sadržaj koji je evo prisutan već nekoliko godina, što je zapravo na neki način mogu reći i žalosno, jer vani već djeca počinju u 7. i 8. razredu se intenzivno baviti tim područjem robotike, danas izuzetno bitnim i perspektivnim područjem. U našoj školi to je prisutno već evo 3 godine. Kada smo kompletirali osnovnu opremu za bavljenje time, imamo jedan mali laboratorij robotike. Ja sam nedavno u zajednici tehničke kulture grada Splita, čiji sam član, evo i ja osobno već 40 godina, stavio na raspolaganje taj naš laboratorij.
jer je on vrlo dobro opremljen i tako da se djeca koja se žele baviti upravo tom granom, da se mogu i u poslijepodnevnim satima, budući da naša škola radi isključivo u jednoj smjeni, u jutarnjoj smjeni, onda su ti naši prostori u poslijepodne slobodni, pa sam ih stavio na raspolaganje zajednici tehničke kulture da njihovi članovi i svi ostali zainteresirani u poslijepodnevnim satima mogu dolaziti ovdje i baviti se tom, kažem, izuzetno perspektivnom i interesantnom djelatnošću, budući da je oprema dosta skupa i da se praktički u vlastitoj režiji teško nabavlja, odnosno s obzirom na današnje materijalne uvjete, kažem, nedostupna je širokom krugu djece, pa čak i odraslih. U ovom laboratoriju se rade vježbe sa realnim veličinama. Šta to znači sa naponima i strujama, da djeca vide kako to izgleda u praksi? Sve te veličine su inače opasne po čovjeka. Zato se radi pozorno, simulira priprema bez puštanja glavnog napona. U slučaju eventualno neke nesmotrenosti, postoje zaštita, tako da su djeca sigurna, a vježba se može izvesti i vide kad su analogni i ovi realni instrumenti, eventualno prekoračenja, vide eventualno svoju pogrešku, a tu sam ja da im malo asistiram. Ja? Evo, nalazimo se u elektrotehničkoj školi, ovo je naša elektroradionica, tu su učenici trećega razreda, trenutno rade jedna grupa na proračunu transformatora, izradi školskog transformatora, dok druga grupa se bavi upravljanjem asinhroni elektromotora pomoću sklopnika. Svi učenici prolaze radioničke vježbe u drugom i trećem razredu vezano za električnu struju. Sedmično imaju 4 sata. Vježbe su stvarne, rade sa naponom stvarnim. Desi se da osigurači ispadaju i tako, to je nešto sasvim normalno. Učenici svaki tjedan imaju radioničke vježbe. U prvoj godini se upoznavaju sa ručnom obradom, strojnom obradom, turpijanje, piljenje i slično. U drugom i trećem razredu već rade radioničke vježbe, jedan put sedmično također, po 4 sata, sa strujom, znači usmjereno na struju. U tom području obuhvaćena je i jaka struja i slaba struja. Znači upoznaju se i sa elektroničkim komponentama i sa električnim. Vježbe su stvarne, vježbe su realne, znači sa stvarnim naponom, kao da se radi o pravim strojevima, simulacija, ali u potpunosti bezopasno za učenike. Svake godine naši učenici sudjeluju na brojnim natjecanjima, ostvaruju značajne rezultate. Kažem, teško je sada izdvojiti, ali neki posebni uspjeh, jer kažem, tih uspjeha ima jako puno, nisu to samo uspjesi iz strukovnih predmeta. Recimo, mi smo već nekoliko godina dajemo prvake države iz osnova elektrotehnike, iz mjerenja u elektrotehnici itd. Tu redom osvajamo prva 3 mjesta već unatrag 10 godina itd. Kažem da ne nabrajam, imamo neke takmičare koji su se natjecali iz nekih programa robotike, također su bili na međunarodnim natjecanjima i tako. U svakom slučaju ima dosta uspjeha, kažem, teško bi bilo zapravo pobrojati sva ta postignuća koja su, kažem, naši učenici ostvarili. Evo, dragi učenici, dakle, u ovom kratkom prikazu imali ste prilike vidjeti što ona naša škola može ponuditi i ja vam želim dobar uspjeh i da se uspijete upisati u neko od naših zanimanja koje su zbilja perspektivni i koje vam mogu itekako puno značiti za vašu daljnju budućnost. Rado vas očekujemo i bit će nam drago da dođete i na otvoreni dan naše škole koji će biti u 5. mjesecu i želim vam puno uspjeha u osnovnoj školi, tako da ostvarite sve vaše želje. Hvala vam i očekujemo vas na upisu.